To je jedan problem koji zaista je reproduktivno pravo žena u Republici Hrvatskoj ugroženo i mi to moramo jasno omogućiti da se zakoni poštuju i da se primjenjuju. Hvala. Možda samo pitanje, rekli ste da nije dovoljno dobar prijedlog zakona. Što se mora, u kojem smjeru se mora ići, jer je jako važan zakon, kaj se misli da ne? A, gledajte, svi oni koji su imali neke manje primjedbe su glasali za, a glasali su protiv oni koji su imali veće primjedbe, znači mislim da im cijela podloga nije